Kao prvo, želio bih se ispričati hrvatskoj javnosti zbog jedne jedine prekomjerne riječi koju sam jučer izgovorio u svom obraćanju ministru Filipoviću, ali smisao i dalje podržavam. Drugo, čuli smo evo danas, nakon ovih nevjerojatnih izjava kolegice i kolega iz Mosta, da smo mi negdje smješteni i da smo mi negdje pozicionirani. Pa evo, pokazao bih vam nešto, a možete slobodno provjeriti i jučerašnji tijek sjednice Saborskog odbora za gospodarstvo, budući da je snimka javno dostupna. Znači, ja ću vam pokazati samo jedan screenshot. Vidite, u prvom redu Most, Nino Raspudić, Nikola Grmoja i znate li ko je ova dama gore u vrhu? Evo, piše vam ovdje čak dole. Marina Pavić, trenutno zaposlena u kabinetu ministra Filipovića. Sjedili su zajedno na tiskovnoj konferenciji i razmenjivali dokumente i dodavali jedni drugome vodicu. Pa dakle, kažite mi sada gdje je vjerodostojnost u svim ovim napadima na Domovinski pokret. Što se tiče samog našeg odnosa prema bilo kakvoj korupciji, a naročito kada nas se prozove za neke stvari koje nemaju veze sa zdravim razumom, idemo točku po točku. Definirali smo, dakle, novo ime za Hrvatsku demokratsku zajednicu, neka im nova skraćenica bude pokro, odnosno pravomoćno osuđena kriminalna organizacija. I time želimo jednom zauvijek reći da mi nismo dio nikakve lijeve oporbe, mi smo Domovinski pokret koji misli i želi ovoj zemlji sve najbolje. Pozivamo ovim putem apsolutno sve moguće institucije, a i mi ćemo se sami svim svojim snagama uključiti u istraživanje povezanosti, navodne povezanosti PPD-a i naše stranke. Čvrsto i odgovorno tvrdim svojom dušom, imovinom, jednako kao i ostali članovi Domovinskog pokreta, da tu nikakve veze nema. Što se samog ministra tiče i njegovih jučerašnjih izjava, ponovit ću još jedno. Dok sam bio član 145. brigade Hrvatske vojske, ministar Filipović studirao je i učio kako krasti Hrvatsku. Dok sam vozio kombije humanitarne pomoći za Ukrajinu, ministar Filipović završio je studij i počeo aktivno krasti Hrvatsku. E pa, toliko o nečijoj vjerodostojnosti. Hvala lijepo, izvolite. Je li istina da dio članova nije sad izašao kad je cijela oporba napustila i da su ostali u sabornici? U sabornici je ostao jedino zastupnik Mlinarić, budući da je postojao unutar stranački dogovor da će naš Čipe podići stanku kada na dnevni red dođe pitanje zakona o braniteljima. Budući da je još jedan branitelj prije 24 sata počinio suicid, zbog svega onoga što im sustavno radi vlada Andreja Plenkovića, odlučili smo se da našu stanku ne potrošimo odmah na početku zasjedanja, odnosno današnjeg glasovanja, nego će to evo kroz nekoliko minuta učiniti zastupnik Mlinarić u ime kluba Domovinskog pokreta, kada na dnevni red glasovanja dođe zakon, odnosno izmjene zakona o braniteljima. Dakle, jedinstveni ste što se tiče potpore i stajališta oporbe, nema nikakve. Mi smo u potpunosti jedinstveni. Ono što trenutno radi Most je zabijanje klina za kojeg, evo, iz ovih snimaka i iz ove slike možete jasno vidjeti u kome smjer ide. Oporba je naravno jedinstvena i oporba nije u ovom trenutku ni lijeva ni desna. Oporba je u ovom trenutku za spas Hrvatske. Dakle, vi tvrdite da ministar Filipović prikrira Most, vezano za podatke? Pa evo, ja ću samo još jednom pokazati ovu sliku. To nije slučajni susret u trajanju od 10 sekundi. Gospođa Pavić sjedila je uz Nikolu Grmoju cijelo vrijeme trajanja jučerašnje sjednice Saborskog odbora za gospodarstvo. Možete objasniti, dakle, točno što se nalazi na toj slici? Da čuju, da bude jasno. Na slici su, dakle, zastupnici Mosta Nino Raspudić, Nikola Grmoja. Ova draga gospođa u kutu slike je Marina Pavić, zaposlenica u kabinetu ministra Filipovića, koja je svih 7 sati, 8 gotovo, koliko je trajala saborska sjednica, sa Nikolom Grmojom razmjenjivala dokumente. Dalje, zaključite sami. Dakle, vi dozvolite da vam se Mostov izbor vezano za temu koju je otvorio na neki način? Ne bih rekao da je ona samo Mostov izbor i izbor. Ja mislim da su i Most i kabinet ministra Filipovića nešto puno, puno, puno više, što je izazvalo i velika protivljenja stranke Most kada je na sjednici oporbenih klubova prije 15 dana naš zastupnik Daniel Spajić tražio da za odgovornost u plinskoj aferi se jednako ide i prema premijeru Plenkoviću, i prema ministru Filipoviću, i prema predsjedniku uprave HEP-a Barbariću. Most je na toj sjednici, na tom sastanku oporbe, tražio da se Filipovića skloni iz fokusa odgovornosti.
Vjerujem da ova slika vrlo jasno pokazuje i zašto. Samo da reći da je ministarstvo gospodarstva izvor informacija za most koji prvi zapravo objavio cijelu priču. Ministarstvo gospodarstva u svakom slučaju blisko surađuje s mostom, očigledno iz nekakvih trenutnih ili budućih političkih interesa. Ali oni su objavili ovo, dakle nisu htjeli skrivati. Očigledno se radi o koncentriranom dogovoru mosta i kabineta ministra Filipovića, pa i samog ministra, da se napravi jedna dvorska intriga. Jučer sam pitao gospodina ministra, što je izazvalo njegovu bijesnu reakciju. Ako ste se dogovarali s premijerom Plenkovićem oko krize sa plinom, onda premijer ne govori istinu kada kaže da nije bio informiran. Ako se niste dogovarali s premijerom, vi ste ministri uspostavili paralelni sustav upravljanja u ovoj državi. I koristili ste plinsku aferu za dvorske spletke, očigledno, ko zna čijih pobuda, ali definitivno iz kabineta ministra. Ali afera je naštetila i samo ministru. Vidjeli smo, nažalost, i sami na 22 dosadašnja primjera koliko u stvari afere štete ministrima. Ministri odu, dođu drugi, priča ide dalje. Ali ako znamo u kakvim odnosima je ministar Filipović prema VDD-u i vaše napadanje njega, zato mogu li se protumačiti kao stajanje na stranu da je on kriv, a ne netko drugi, da to nije kriv. Jednako su krivi svi. Više o tome će vam reći zastupnik Spajić, no i on je sam tražio na sastanku oporbe jednaku odgovornost i premijera Plenkovića, ministra Filipovića i predsjednika uprave HEP-a Barbarića. Ali zvuči kao da vi zapravo želite poručiti da je ministar gospodarstva sam razotkrio aferu u HEP-u želeći osvajati neke unutarstranačke ciljeve. To je možda vaš zaključak, no ono što mi sigurno želimo i ono što sigurno ukazujemo jest da stranka Most, koja se ovdje predstavlja kao veliki branitelj demokracije, očigledno radi u interesu nekih drugih struktura, a sasvim sigurno ne istine i sasvim sigurno ne demokracije. To je rekao nekaj gospodin Penala, rekao je ministar i doktor je podatke Most. To je nešto što vi mislite. Očigledno je to tako. Možete nam objasniti isto, malo prije je gospođa Dečić rekla na stepenicama, ako nije ovdje, možda nije dio ove ekipe. Je li to tako? Kao prvo, isključivost koja je karakteristična za stranke takozvane progresivne ljevice nikad neće biti dio našeg intelektualnog ili bilo kakvog spektra. Domovinski pokret je bio zajedno sa oporbom na ovim stepenicama i dao je naravno izjavu u kojoj je zatraži izvanrednu sjednicu Hrvatskoga sabora. Oni koji nisu bili na tim stepenicama i oni koji nisu dali izjavu, očigledno smatraju da je ovoj državi sve u redu. Je li i situacija sa štrajkom razlog za izvanrednu sjednicu sabora? Situacija sa štrajkom je apsolutni razlog za izvanrednu sjednicu sabora, ali ne samo to. Jučer je katastrofalna tuča ponovno pogodila sjeverozapadnu Hrvatsku, a gospodin predsjednik odbora za gospodarstvo, gospodin Tušek, sjedi u sabornici i brani svoga ministra. Do sada nije izrekao jednu jedinu riječ da pomogne ljudima čija su imanja gotovo u potpunosti uništena. To je još jedna tema. Druga tema je poljoprivreda. Evo, u tijeku je žetva. Ljudi su već sada izračunali da im se, zahvaljujući politici ove vlade, uopće nije isplatilo baviti se poljoprivredom. Ima preko 10 tema zbog kojih bi takva sjednica bila hitna i nužna. Kako ste doživjeli poziv na pomoć koji dolazi iz državne revizije? I sami vidimo da se i dalje radi o kompletnom pokušaju refeudalizacije u Hrvatskoj. Ono što radi Andrej Plenković je način na koji se ponašao Franjo Tahi. Vlast sam ja, ja i jedino ja. Državni ured za reviziju, odnosno način na koji će se njihovi osobni dohodci po novome regulirati, je još jedan dokaz da HDZ i dalje i dublje zabija svoje kanđe u sve pore hrvatskog društva. I na koncu se vratim još jednom na početak, a to je kako vi doživljavate priču da je 63% od viškova u lipnju kupio PPD i da je cijena u prosjeku bila 14,4 eura u odnosu na 47 eura koliko je plaćao PPD. Još jednom ću ponoviti, Domovinski pokret nema nikakve veze sa PPD-om. To što je određenim trgovačkim društvima omogućena nabava plina koja se sad eto u javnosti pokazuje po cijenama ulaznim, po cijenama izlaznim koje jesu, je nešto što je stvar dubokog kriminala u samom sustavu Hrvatske države. Domovinski pokret ne sudjeluje u vlasti,
Domovinski pokret nema nikakvih veza sa PPD-om. Suglasni smo da se to istraži do posljednje točke i neka se krivci kazne, a mi koji stvarno s time nemamo nikakve veze, konačno jednom ostavimo na miru. Ovaj podatak, vjeruje li vama sumnjivo ili ne, treba li istražiti zašto, kako se moglo dogoditi da PPD obere drvnje u toj transakciji? Apsolutno treba istražiti sve sudionike tako sumnjivih transakcija. Zalažemo se... Smatrate da je sumnjivo? Pa eto, svi tvrde da su transakcije sumnjive. Ako to tvrde mediji, ako to tvrde brojke, ako postoji imalo i jedne naznake da bi tu nešto moglo biti sumnjivo, Domovinski pokret se zalaže da se istraži do zadnje točkice. A ne tvrde svi, jer Penjava i Radić su tvrdili da kupac nije kriv, da mu neko omogućio i da kupac po prirodi stvari koristi priliku. Tu možemo govoriti o trgovinskim odnosima unutar poslovanja državnih i privatnih tvrtki. Tu mi apsolutno ne ulazimo. Neko im je omogućio da to kupi. To nije sigurno bio Domovinski pokret.